Dobar dan. Na početku jedno upozorenje. Do 2.4. BiH očekuje jak jugo. Lokalno sa olujnim udarima jačine do oko 80 km na sat. Vjetar ove jačine može u pojedinim mjestima praviti manju štetu poput lomljenja drveća i problema sa električnom energijom. Svima preporučujemo oprez. U istočnoj i centralnoj Bosni sutra pojačan istočni vjetar koji će tokom dana mijenjati smjer na jugo. Gotovo sve gradove na ovom području zahvatit će kiša, lokalno i jači pljuskovi. Samo će u Srebrenici preovladavati oblačno bez padavina. Maksimalna dnevna 20 u Travniku. Semberiju i Posavinu također očekuju padavine nešto jačeg intenziteta. U jutarnjim satima izražen sjeverni vjetar, a tokom dana jugo. Najtoplija će biti Bijeljina sa 19 stepeni, dok će ostali gradovi biti samo za stepen ili dva hladniji. Za zapad i sjeverozapad još uvijek važi crveno upozorenje zbog velike količine kiše. Velika je mogućnost i za poplave. Puhaće umjeren na udare jak jugo koji može imati snagu oluje. Maksimalna dnevna na ovom području 17, koliko će biti zabilježeno u Sanskom mostu. I za Hercegovinu je crveno upozorenje na snazi. U ovom dijelu zemlje postoji opasnost za lokalne bujične poplave zbog obilnih padavina za relativno kratko vrijeme. Temperature će biti u drastičnom padu, od samo 8 u Gadsku i Tomislavgradu do 14 u Međugorju, Neumu i Mostaru. U naredna 3 dana Hrvatsku očekuje jak vjetar i velike količine padavina. U subotu je čak moguća i susnježica, tek u nedjelju lokalno stiže razvedravanje. U Srbiji nestabilno. Izražene padavine, praćene grmljavinom, zahvatit će još Kragujevac i Niš. Ciklona će zahvatiti i ostatak regije. Biće zabilježen pad temperatura, jutarnje, lokalno čak i ispod nule. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program OBN televizije.